بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, vladaru sudnjega dana, od njega milost, oprost i uputu tražimo. Nema drugog Boga osim Allaha, Muhammed alejhi selam je njegov rob i njegov poslanik. On ga je poslao s radosnom viješću i opomenom, neka je blagoslov na njega, njegovu časnu porodicu i ashave i sve vjernike do sudnjega dana. Draga braćo i sestre, juri je u našim životima i u zajedničkoj memoriji našeg naroda mjesec tuge i bolnih sjećanja. Nismo li samo prije 9 dana bili na sličnom skupu i s istim kosmičkim bolom odavali počast žrtvama genocida u Srebrenici, pa se sjećali zločina na Godinskim barama, u Pilici, Sanskom mostu, Ljušu, Prijedoru. Dug je spisak mjesta na kojima su nas ubijali zločinci i krvnici. Danas smo ovdje na mezarju u Kozarcu, a ispred nas su ostaci tijela nevino ubijenih. Pa ipak, danas osjećamo olakšanje jer smo im pronašli tijela, klanjamo im dženazu i podići ćemo im nišane. Tako sve ove teške godine. Obilježavanje događaja iz prošlosti, posebno tragičnih, nije samo o sebi svrha. Time se želi osvježiti uspomena i afirmirati vrijednost, izreći neka pouka ili upozorenje. Ovdje smo se i danas okupili radi obilježavanja dženaze, obavljanja dženaze namaza, radi ukopa još žrtava zločinačke ruke. Mi danas, nakon 31 godinu, tražimo ostatke još 600 svirepo ubijenih ljudi iz ovoga mjesta, jer nismo u mogućnosti pronaći njihove zemne ostatke. Zašto? Zato što oni koji su ih poubijali šute o svojim zločinima. Zastrašujuće zvuči ta istina, baš kao istina da su zločinci nastojali sakriti tragove svog zločina, da su se na već ubijene nasrtali još nekoliko puta, komendali ih i premještali iz jednog mjesta u drugo. Nedavno smo u Srebrenici sahranili 30 ubijenih u genocidu. Samo 2 skeleta su bila kompletna, svi ostali su imali jednu ili tek nekoliko kostiju. Dužni smo zarad naše djece, ali i cijelog čovječanstva otkriti istinu, iznijeti je na svjetlo dana, da bude opomena da zorno svjedoči učinak omračenog uma zadojenog mržnjom, i mi ćemo to učiniti ako Bog da. U temeljima našeg snažnog htijenja da sve naše ubijene pronađemo leži istina golema kao sudbina u kojoj savjest naredbodavaca, svjedoka i izvršilaca ostaje kao nada. Mi se nadamo Božjoj milosti i komšinskom dugu i dozivanju pameti, iako glasovi koje čujemo oko nas strašno prijete da se ne bi libili sve to ponoviti. One čestite među našim bosanskim pravoslavnim Srbima i danas molimo da nas, ako nešto znaju o mjestima na kojima se nalaze ostaci naših nevino ubijenih braće i sestara, obavijeste o tome, nećemo im to zaboraviti. I danas smo jednako tužni kao i ranije ih godina i jednako žalosni. Nama se, braćo i sestre, valja nositi s ovom boli, valja nam se strpjeti i boriti i koračati dostojanstveno kao vjernicima, dužnost nam je tako učiniti. Ali dužnost nam je i proganjati zlikovce, činiti sve da se oni privedu pravdi i da odgovaraju za svoja zla djela. Svi smo dužni angažirati se na tome i učiniti što možemo. Braćo i sestre, živimo u vremenu punom izazova, pa vas pozivam u jedan saf, da budemo budni i da se još bolje upoznamo s vrijednostima naše vjere. To danas ima poseban značaj,
jer mi smo trenutno izloženi agresiji antivrijednosti i trebamo iznaći načina da se zaštitimo. I danas ovdje iz Kozarca, kao i ranije iz Srebrenice, pozivam političke prvake našeg naroda na jedinstvo i da zaštite sve naše narode od novih briga i stradanja. Pogledajmo zajedno danas ove bijele nišane, izdignimo se iznad naše kobne sebičnosti i umišljenosti, odbacimo zavade i zablude da ćemo se spasiti ako budemo pognuli glavu pred zlom. Služimo Bogu da bismo se oslobodili ropstva ljudima, svemoguće koji nas potiče na ljubav i praštanje. Budimo obazrivi, izvršavajmo marljivo naše dužnosti i preuzete obaveze. Ostavimo po strani svađe i zavade. Brinimo jedni o drugima uz dobronamjernost i dobročinstvo i poštujmo Božju riječ. Time ćemo se zaštititi od nove agresije i sačuvati snagu i vitalnost. Nemojmo gubiti nadu Božju milost i snagu našeg naroda. S teškoćom ide i lakoća, iza muke dolazi rasterećenje. Neka nam Allah Dželšanuhu približi to vrijeme. Svemilosni Bože, stvoritelju naš koji voliš sve ljude, zahvaljujemo ti na blagodatima života, zemlje i vjere i to što si nas učinio sinovima i kćerima ove plemenite zemlje Bosne. Amin. Molimo te, milostivi Bože, da nas obdaviš snažnom vjerom koja otvara naša srca da živimo u ljubavi i slozi i da ne zaboravimo našu braću i sestre koji su nas pretekli u vjerovanju i dobru. Amin. Bože naš, obdari nas neugasivom nadom u Tvoju milost i pomoć i učini nas kadrima da uvijek spoznamo ispunjenje Tvog obećanja. Amin. Otvori naša srca za uzajamno praštanje i učini nas oruđem pomirenja među ljudima. Amin. Primi u svoj džennet sve dobre ljude, a posebno nevino stradale i šehide. Amin. Pomozi nam da zajedno radimo i brinemo za svoju zemlju Bosnu i svoj dom, koji si u svojoj dobroti darovao svima nama, da nam bude zjenica oka našega. Amin. Gospodaru naš, učini nas slugama svojim i svjedocima Tvoje neizmjerne ljubavi prema svima nama, posebno prema izbjeglim i raseljenim, udovicama i siročadi, siromašnima i bolesnima. Amin. Bože milostivi, prenesi našim šehidima selame i obavijesti ih da se sjećamo s ljubavlju i sjetom i ugodnost im učini još većom. Amin. Ja rabbel alemin. Poštovana braćo i sestre, u trenucima naše velike tuge, dok se opraštamo od naših najmilijih, koje ćemo položiti u ovu bosansku zemlju, došlo je vrijeme da se međusobno halalimo. Pitam vas, hoćemo li se halaliti? Halalimo. Hoćemo li se halaliti? Halalimo. Hoćemo li se halaliti? Halalimo. Halalosum ridaen lillahi l-Fatiha.